Dame i gospodo, uputila sam kaznenu prijavu DORH-u zbog ograničavanja i zlouporaba tržišnih pravila te nelegalnog izvlačenja novca i izbjegavanja plaćanja poreza. Riječ je o slučajevima Dalekovod i Fortenova. U navedenim slučajevima svjedočimo otvorenom kršenju hrvatskog ustava, zakona, ali i europskih pravila, što je temeljni problem današnje Hrvatske. Jer nepoštivanje zakona uzročnik je svih poremećaja koje hrvatski građani osjećaju u svim društvenim segmentima. Naime, preuzimanje čuvene tvrtke Dalekovod od strane državne tvrtke Končar i PPD-ovskih struktura Pavla Vujnovca i Josipa Jurčevića jest konkretan primjer zlouporabe državne vlasti, kako bi se pojedinci besramno bogatili, a porezni obveznici ili mali dioničari bešćutno obespravljivali. I u ovom slučaju se dokazuje da nema razlike između HDZ-a i SDP-a, jer u preuzimanju Dalekovoda sudjeluje, i to u glavnoj ulozi, Dinko Novoselec, kum SDP-ovca Zorana Milanovića, te Pavao Vujnovac, Plenkovićev osobni tajkun, kojemu su u ovome postupku pomagali niz ministarstava i državna banka HABOR, kao i nadzorna agencija HANFA. Potpuno je jasno da državno odvjetništvo sve ove informacije ima, ali ih ne procesuira. A s obzirom na to da je djelovanje PPD-a i Vujnovca izravno kršenje temeljnih vrijednosti Europske unije, kao što su sloboda i jednakost tržišnog djelovanja, nedopuštene subvencije i vladavina prava na temelju Ustava i zakona, dopis sam uputila i potpredsjednici Europske komisije Margreti Vestager i europskoj tužiteljici Lauri Kövesi. Osim preslike navedene kaznene prijave, gospođi Vestager poslala sam i druge slučajeve koji svjedoče o privilegiranom položaju koji imaju Vujnovac i njegova struktura. Ili točnije rečeno, o zaštiti od kaznenog progona zbog protupravnih radnji koje čini Vujnovac. Sloboda tržišta i jednakost tržišnih aktera jesu preduvjet uspješnog gospodarstva, a samim time i blagostanja građana. Naglašavam da uređeno tržište te poštivanje zakona od svih sudionika na tržištu jesu preduvjet uspješnog gospodarstva, a to je ujedno i temeljna vrijednost Europske unije. Nema i ne smije postojati tolerancija na zlouporabe, jer to automatski znači razaranje gospodarskog poretka i civiliziranih društvenih odnosa. U kaznenoj prijavi navela sam slučaj preuzimanja Dalekovoda od strane PPD-ove strukture. Navela sam slučaj Fortenove u kojoj Vujnovčeva struktura u zaštitu Plenkovićeve vlade, a protivno europskim normama, izvlače novce iz Fortenove i sve ovo se događa uz pasivno promatranje državnih tijela. Ako uzmete samo slučaj tog Dalekovoda ili shopping centra u Zagrebu, u svakoj funkcionirajućoj europskoj državi glavni akteri tih rabota već bi bili procesuirani. U slučaju preuzimanja Dalekovoda svjedočimo hajdučiji i otvorenom nasilju u kojoj su uključeni predstavnici državnih tijela, a pri kojoj se na najprimitivniji način oduzima privatna imovina. Jer kada privatnom ulagaču protivno europskoj uredbi i protivno ustavu oduzmete 99% vrijednosti, onda je jasno da je u pitanju otimačina. U slučaju Dalekovod HANFA je bila dužna spriječiti ovu ilegalnu rabotu, ali to nije učinila. Razlog nedjelovanja HANFE je prozaičan. Naime, ravnatelj HANFE, Ante Žigman, je preko svoje supruge, koja je smještena na visoku poziciju kod Martine Dalić, uvezan u korumpiranu strukturu Andreja Plenkovića. Isto tako, ovu je rabotu dužan bio spriječiti Trgovački sud u Zagrebu. Ali pravosuđe jest rak rana Hrvatske, te slijedom toga Trgovački sud razvlači ovaj postupak, te time omogućava protupravno stanje u Dalekovodu. Želim podsjetiti na europske standarde kada je u pitanju otvoreno bezakonje. Tako je primjerice sud u Münchenu u slučaju Audi prije izvođenja svih dokaza upozorio optuženika, bivšeg predsjednika uprave Audija, Ruperta Stadlera, kako će biti osuđen jer su dokazi jasni, te mu je u slučaju priznanja ponudio uvjetnu kaznu. Znači, sud kod neupitnih dokaza mora djelovati žurno kako bi se spriječilo odugovlačenje i daljnja šteta. U slučaju Dalekovod cijeli postupak je otvoreno protuzakonit, te je sud bio dužan donijeti privremenu mjeru kako bi stavio izvan snage tu protupravnu radnju. Ali Trgovački sud u Zagrebu odugovlači postupak, iako ima dokaze i dužan je trenutačno donijeti odluku.
Naime, sam čin umanjivanja vrijednosti dionica u kojemu se predstavnici HBOR-a ne pojavljuju na sjednicama kako bi preuzimatelj mogao provesti svoju radnju, a pri kojoj se poreznim obveznicima otima 50 milijuna kuna, jest dovoljan da sud donese privremenu mjeru i spriječi daljnje protuzakonite rabote. Kako možemo očekivati da strani investitori ulažu u Hrvatsku ako su moguće ovako divljačke radnje na tržištu, a nadležna tijela pasivno promatraju bezakonje i ništa ne poduzimaju? Kapital traži sigurnost i poštivanje zakona, a upravo slučaj Dalekovod dokazuje nefunkcionalnost tržišta i pravosuđa. I oni koji govore da ja zazivam progone jesu manipulatori, jer ja ne zazivam progone, već zazivam funkcionalnu vladavinu prava u kojoj svaki građanin i svaki pravni subjekt jednak pred zakonom. Jednakost jest europska vrijednost, a protekcija i bezakonje su barbarstvo i hajdučija. Europska vrijednost je primjena zakona koja ne dopušta ovakvu vrstu zlouporaba. Znači, ono što tražim jesu standardi kao u Švedskoj, Češkoj ili Slovačkoj, a primjena zakona znači red i blagostanje. Samo na transakciji shopping centra u Zagrebu Vujnovčeva struktura je oštetila Forte Nova grupu za minimalno 14 milijuna eura. Kad tome pridodamo aferu INA, u kojoj je INA oštećena za 130 milijuna eura, a Vujnovčev partner Jurčević je isto upleten u tu aferu, onda je jasno zašto liječnici, medicinske sestre, radnici u Konzumu, policajci, spremačice u školama, učitelji i nastavnici i sve druge profesije imaju tako mizerne i loše plaće uz istovremeno bolesno visoke cijene osnovnih potrepština. Izjava pojedinih političkih dužnosnika da je kritiziranje PPD-a rat protiv Hrvatske ući će u anale apsurdnih izjava u zadnjih 100 godina. Po toj logici sve navedene profesije bi trebale biti sretne zato što su siromašne i zato što Plenkovićev tajkun u džepu nosi pola milijuna vrijednu ogrlicu za koju nije svjestan da je treba prijaviti na carini. Podsjećam da je taj PPD započeo s neobjašnjivim rastom za vrijeme Milanovićeve vlade, u kojoj je za područje energetike bio zadužen bivši ministar Ivan Vrdoljak. U to vrijeme tvrtke kao što su HEP ili Petrokemija, znači velike tvrtke s velikim prihodima koje su dugo na tržištu, prestaju kupovati plin izravno te ulaze u ovisnički odnos i počinju kupovati plin od male regionalne tvrtke PPD. I kao što znamo, PPD skače s 50 milijuna kuna na 30 milijardi kuna. HEP ostvaruje nezabilježene gubitke koje porezni obveznici pokrivaju s 900 milijuna eura, a PPD preuzima Petrokemiju, ne izvršava ugovorne obveze o preuzimanju, ali mu Plenkovićeva vlada unatoč tome odobrava daljnu prodaju. U svakoj europskoj funkcionalnoj državi ove činjenice bi bile povod za detaljne istrage represivnog aparata, jer se interesi poreznih obveznika zanemaruju i jer državne tvrtke stvaraju gubitke, a jednoj privatnoj tvrtki se omogućuje nevjerojatno bogatstvo. Strukture koje sam opisala u kaznenoj prijavi ne prežu ni od najnepravednijih poteza i njima ništa nije sveto. Slučaj Dodlek Agra, najvećeg proizvođača krumpira u Hrvatskoj, svjedoči da Vujnovčeva struktura djeluje protupravno i nasilnički. S obzirom na to da Dodlek Agro jedini ima skladištenje krumpira po europskim normama, prije godinu i pol dana Ena Fruit u vlasništvu Vujnovca tražila je da obitelj Dodlek de facto besplatno preda vlasništvo svoje tvrtke. Kako je obitelj Dodlek to odbila? U ožujku 2023. iz Konzuma su obavijestili gospodina Dodleka da nakon 18 godina od njega više neće kupovati krumpir. I to po usmenom nalogu Ena Fruita. Ovo je dokaz na koji način moćnici u Hrvatskoj, koji su pod zaštitom Plenkovićeve strukture, uništavaju radna mjesta u Hrvatskoj. Jer u Konzumu više ne kupujemo naš međimurski krumpir, već krumpir iz uvoza. Ovdje naglašavam da je riječ o kaznenom dijelu iznude, o otvorenom kršenju zakona o trgovačkim društvima i otvorenom kršenju europske norme i europskih normi jednakosti na tržištu. Dokaz tomu jest da su pojedinci iz Konzuma koji nisu htjeli provoditi štetne naloge Ena Fruita dobili otkaz. A prema najnovim informacijama, Vujnovac uglednom menadžeru Siegfriedu Ganshornu, koji je bio šef trgovine na razini Forte Nove, neće produljiti ugovor. Manjinski vlasnik, u ovom slučaju Pavao Vujnovac, krši niz zakona kada prisiljava Konzum da kupuje skuplje proizvode Ena Fruita u njegovom vlasništvu.
Za ovo stanje najveću odgovornost ne snosi Pavao Vujnovac, već Andrej Plenković, koji je Vujnovcu omogućio da s 29% dominira Fortenovom, što je protupravno, nelogično i izrazito opasno za Hrvatsku državu. Svatko tko kaže da je nasilnički stil poduzetništva dobar za Hrvatsku, ili ne razumije materiju, ili je jednostavno zlonamjeran. Kada bi se u Hrvatskoj primjenjivali zakoni, Agrokor nikad ne bi nastao jer je to nedvosmisleno nedopuštena koncentracija, kao što ni PPD nikad ne bi nastao iz istog razloga nedopuštene koncentracije. Hrvatskoj trebaju 10 ili 20 tisuća Dodlek Agra koji će poštenim i kvalitetnim radom zarađivati na temelju stvarnih vrijednosti, stvarati radna mjesta i zapošljavati hrvatske građane. Usporedbe radi, PPD ima prihod više od 30 milijardi kuna, a ne zapošljava ni 40 zaposlenika. A njemački E.ON u Hrvatskoj ima oko 2 milijardi kuna prihoda, a zapošljava 300 ljudi. Upravo nered na tržištu u Hrvatskoj ima za posljedicu da je naše gospodarstvo interesna platforma za nekolicinu bogatih koji generiraju na stotine tisuća siromašnih. Preventivno već odgovaram na sve one prozivke da bismo trebali biti ponosni jer imamo velikog poduzetnika, da ne treba Hrvatsku tužakati u inozemstvu i slične floskule. Jasno im poručujem da ću koristiti sve pravno-demokratske instrumente u suzbijanju lopovluka, bezakonja i nepravde. Jer Hrvati nisu stoljećima težili za stvaranjem svoje države iz koje će onda Hrvati morati bježati kako bi nekolicina gramzljivih i nesposobnih smutljivaca živjela u izobilju. Hrvatsku zato moramo urediti kao državu u kojoj pravila vrijede za sve jednako, u kojoj će se radom i zalaganjem postizati uspjesi, a ne protekcijom, lopovlukom i muljanjem. Ponavljam i uvijek ću ponavljati, samo uređena Hrvatska može biti uspješna Hrvatska, a to podrazumijeva primjenu zakona na sve jednako. Oni koji krše zakone moraju odgovarati jer je to funkcionalna pravna država. Znači, moraju odgovarati i Andrej Plenković, i Zoran Milanović, i Pavao Vujnovac, i Josip Jurčević, i Dinko Novoselec, i svi oni koji su se ogriješili o pravni poredak. U europskoj Hrvatskoj nema i ne smije biti nedodirljivih. S obzirom na to da su vladajući moćnici izgubili svaki osjećaj za realnost, te ne krše samo hrvatske zakone, već su počeli grubo kršiti europske norme, upravo će ih to koštati njihovih pozicija. Državnoj odvjetnici Zlati Hrvoj Šipek, ravnatelju policije Nikoli Milini i ravnatelju SOA-e Danijelu Markiću poručujem da neprovođenje zakona jest sudjelovanje u lopovluku. Neka toga budu svjesni. Dopis potpredsjednici Vestager ponudit ću i ostalim zastupnicima na supotpis, jer borba protiv nepravde i korupcije jest obveza svih odgovornih političkih činitelja. Hrvatska je članica Europske unije i nikada neću prihvatiti da građanin Hrvatske nema pravo na uređen život i konzumiranje zakona na jednak način kao i svi drugi narodi u Europskoj uniji. Hrvati su pobijedili različite agresore, pa će pobijediti i korupcionaške manipulatore i muljatore. Hrvatska se voli radom i poštenjem i ne dijeli se na lijeve i desne, već se dijeli na poštene i nepoštene.